Lijep pozdrav, dragi moji. Ja sam Matea Miljan, a vi gledate Studentski grad. Udobno se smjestite ispred malih ekrana i uživajte u zanimljivim pričama koje smo za vas pripremili. Naravno, kao i uvijek, podsjećam vas kako upravo vi možete biti kreatori naše emisije. Stoga svoje ideje, pitanja ili priče šaljite na našu mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Pratite nas na našem Facebook profilu, a sve prijašnje emisije potražite u videoteci na portalu Mreža TV. Ostanite s nama. U Studentskom gradu donosimo. Agronomski fakultet proveo edukaciju u ukrasnoj hortikulturi za 35 osoba s invaliditetom. Proveden je projekt kojim će se modernizirati izobrazba doktora znanosti i olakšati pronalazak posla. Provjerili smo kakva je druga zagrebačka gimnazija, gimnazija sa 103 godine postojanja. Posao u Hrvatskoj nije lako pronaći, a još teže je to osobama s invaliditetom. Kako bi olakšali taj proces, zaposlenici Agronomskog fakulteta proveli su edukaciju za 35 osoba s invaliditetom u poslu ukrasne hortikulture. Riječ je o europskom projektu vrijednom više od 200.000 eura. Uspješno je proveden europski projekt izobrazba osoba s invaliditetom kao priprema za posao u ukrasnoj hortikulturi na Zagrebačkom agronomskom fakultetu. Joško je jedan od 14 školovanih edukatora koji je spreman na rad s osobama s invaliditetom, njih 35, koliko ih je prošlo kroz program. Krenuli smo sa 10 korisnika u izobrazbu, znači kako je zamišljeno ovdje za rad u ukrasnoj hortikulturi. Jedno 5-6 mjeseci smo u tome bili zajedno s njima, rezultati su i efekti više nego korisni i oni su stvarno bili zadovoljni u sve skupa. Mislim da ćemo nastaviti raditi, imamo već neke planove ideje, znači da zaista zapravo implementiramo kod sebe svoje ustanovi ukrasnu hortikulturu. Kopam i sadim i lijepo mi je tu gledati mušopoštinu, sadimo peka. Fokus su bili ti edukatori koji bi nakon završenog programa sva ova znanja trebali primijeniti u svojim institucijama i prenijeti sve to na svoje korisnike s ciljem lakših zapošljavanja na tržištu rada upravo njihovih korisnika. Bitno je isto tako i za društvo, odnosno djelatnike, edukatore, stručnjake koji će danas sutra ili raditi ili biti poslodavci tim osobama kako bi se zajednički u jednoj zajedničkoj sinergiji upoznali sa njihovim sposobnostima, njihovim mogućnostima i zapravo da procijene i vide koliko je različitost i oštećenja i različitost sposobnosti osoba s invaliditetom koje zapravo danas su u sustavu obrazovanja, sutra će biti u sustavu tržišta rada. Edukacija je bila podijeljena na teorijski i praktični dio, a za potrebe projekta izgrađen je plastenik i eksperimentalni vrt. Na teorijski dio dolazili su samo edukatori, gdje su im profesorice s Agronomskog fakulteta, profesorica Vesna Židovec i profesorica Martina Skendrić-Babujelić držali različita predavanja vezana za ukrasnu hortikulturu. Nakon toga bi imali praktičnu edukaciju gdje bi osobe, znači edukatori dovodili osobe s invaliditetom, minimalno dvije, ponekad i više. Oni bi tvorili jednu grupu i onda bi u plasteniku i u eksperimentalnom vrtu koji smo izgradili posebno za projekt radili različite praktične vježbe i primjenjivali sva ona znanja koja su oni tijekom teorijskog dijela nastave stekli. Provođenje ovakvih projekata je doista pohvalno i pozitivno i iznimno važno iz razloga što mnoge osobe s invaliditetom u tijeku svog školovanja nemaju mogućnosti određivanja prakse, nemaju mogućnosti vidjeti stvarno uživo kako to izgleda, na koji način da se susretnu sa onim svim praksama i iskustvima koji čekaju sutra na tržištu rada. Radili su stručnjaci s nama sa Agronomskog fakulteta, profesorice koji inače rade sa studentima, znači od početka, od uzgoja bilja, od zaštite bilja, od substrata, sjemenki, i to su sve zajedno korisnici s nama vidjeli. Znači vidjeli, radili, opipali, tako da ono, mislim da je ono, to je jedno posredno zapošljavanje, stvari. Ako je neće biti u pravoj firmi za mlaz, bit će onako da čovjek nešto zna raditi i zanimati se i tako. Dakle, mislim da je to jako, jako važno za općenito psihofizičko zdravlje. Nama je interes svakako da se osobe s invaliditetom zaposle. Upravo iz tog razloga i očekujemo da će ova legislativa biti primjenjiva, jer nama kao pravobraniteljstvu
doista u dosadašnjem periodu su pristižale različite pritužbe, prvenstveno koje su se odnosile na neprovođenje zakona i gdje smo vidjeli da sustav nije prepoznao sposobnosti u dovoljnoj mjeri osoba s invaliditetom, ali doista očekujemo da će se ovaj zakon i ova cijela legislativa nova primjenjivati i da će se informirati poslodavci o svojim obvezama, ali isto tako i o sposobnostima osoba s invaliditetom, jer nije nam interes poslodavce nametnuti im nešto, već doista da shvate da su osobe s invaliditetom građani kao i svi drugi i da mogu biti vrijedni i marljivi radnici ako im se za to pruži prilika. Iako je projekt završen, već su u tijeku novi pregovori oko njegova nastavka i proširenja suradnje. Bilo je, moram reći, trnovito, jer sve je bilo za nas novo, bilo je dosta problema, ali uspješno smo riješili sve probleme i smatram da su konačni rezultati projekta uspješni. U Hrvatskoj je sada od tijekom prošle protekle godine, osim što je stupio novi zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju za osobe s invaliditetom na snagu, tu su i podzakonski akti koji su se mijenjali, koji zapravo su stupili ove godine od 1.1. Oni nude jednu mogućnost da se, znači, poslodavac koji ima najmanje zaposlenih 20 osoba i u realnom, odnosno i u privatnom i u javnom sektoru, ima obavezu kvotnog zapošljavanja. Osim, znači, ta kvota se tiče djelatnosti i postotka od 2 do 6%. I ono što je bitno naglasiti to da u slučaju kada poslodavac nema mogućnosti zaposliti osobu s invaliditetom iz nekih razloga koje već treba obrazložiti, tada postoji zamjenska kvota. Što je iznimno također bitno naglasiti, znači, a to je upravo dio i suradnje sa zaštitnim radionicama, suradnje sa školama, provođenjima prakse, stipendiranjima, različitim načinima izobrazbe i sudjelovanja samih osoba s invaliditetom koje su danas u procesu obrazovanja, sutra treba biti na tržištu rada. U slučaju da ne ispuni obvezu kvotnog, odnosno zamjenskog kvotnog, tada je dužan platiti kazne bodove, odnosno naknadu kojom će zapravo u slučaju da zaposli takvu osobu, zapravo u slučaju naknadu platiti od 30% takve jedne plaće. U sklopu vrta izgradili smo stazice, opločenja, napravili smo jednu sjenicu povišene gredice i opremili smo kompletno jedan plastenik u kojemu se je održavala praktična, u kojemu se održavale sve praktične radionice, jer bila je zima, znači morali smo biti, ograničeni smo bili s prostorom. Projekt je vrijedan više od 213 tisuća eura, a 95% financirano je iz Europskog socijalnog fonda. Dok je u svijetu realni sektor najveći poslodavac mladih znanstvenih stručnjaka, u Hrvatskoj se doktori znanosti tradicionalno zapošljavaju unutar akademske zajednice. Kako bi se to promijenilo, hrvatska sveučilišta provela su projekt koji bi trebao modernizirati doktorsku izobrazbu i time olakšati pronalazak posla i ostanak u domovini. Svih 7 hrvatskih sveučilišta u suradnji s Agencijom za mobilnost i programe Europske unije, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i mreže mladih znanstvenika provelo je projekt kojim se želi povećati konkurentnost mladih doktora znanosti na tržištu rada modernizacijom njihove izobrazbe. I sad na kraju projekta izdali smo publikaciju koja bi na neki način trebala pomoći u snalaženju izobrazbe transfernih prijenosnih vještina za doktorante, odnosno za doktorske studente, kako mi tradicionalno zovemo, i pretpostavljam da bi to trebala biti dobra potka za daljnji razvoj doktorskih studija u kojima bi se trebala dobro valjano povesti briga o razvoju transfernih vještina, dakle u okviru redovite izobrazbe i u okviru postojećih doktorskih programa. Što to točno znači? To zapravo znači da doktorant, da bi doktorirao, da se njegova uspješnost ne mjeri primarno, ili, odnosno primarno dali, ne isključivo doktorskim radom, nego da je zapravo po završetku doktorske izobrazbe riječ o dobrome doktoru znanosti, a dobar doktor znanosti za današnje potrebe zapošljavanja, uz naravno primarno i najvažnije, uvijek najvažnije istraživanje i njegov istraživački rad, mora sa sobom na neki način ponijeti o neke druge vještine i sposobnosti koje će mu omogućiti, ovisno o prigodi, odnosno o potrebi, snalaženje i dobivanje radnih mjesta u velikom širokom spektru karijera, odnosno zapošljivih radnih
mjesta, dakle od industrije, javnog sektora, privatnog ili samozapošljivost. Jedna od prilika za stjecanje potrebnih znanja i iskustava koja će mlade doktore znanosti učiniti konkurentnima na tržištu rada je međunarodna studentska razmjena. Agencija za mobilnost i program Europske unije je institucija koja u Republici Hrvatskoj provodi najveći program Unije za mobilnost u području obrazovanja, a to je program Erasmus Plus. Unutar tog programa postoje naravno velika niša mogućnosti baš za mlade, posebice za studentsku populaciju, koji preko svojih sveučilišta, Ureda za međunarodnu suradnju, mogu ostvariti semestralnu mobilnost u bilo kojoj od država Europske unije, to je država sudionica programa, bilo da idu na studijsku razmjenu, bilo da idu na stručnu praksu u trajanju od nekoliko mjeseci od nekog od europskih zemalja. I upravo ta razmjena i to iskustvo boravka u stranoj zemlji, dakle na stranim institucijama, u stranim poduzećima, donosi im nekakve nove vrijednosti, nove vještine, nove kompetencije i brojna istraživanja su pokazala da su upravo takvi studenti zapošljiviji na tržištu rada, kako europskom, tako i hrvatskom. Svake godine Hrvatska je bogatija za oko 1000 novih doktora znanosti. To je de facto po potrebi Hrvatske u ovom trenutku, znači realnoj potrebi, ne onoj koja bi bila kad bi se stvari razvijale kako trebaju, to je prevelika brojka. I to je naravno ona naša slaba točka gdje mi vidimo gdje mladi ljudi odlaze, dakle najkvalificiraniji odlaze i nalaze negdje sreću i razvijaju svoju karijeru drugdje. To je šteta za hrvatsko društvo jer mi u njih ulažemo, ali po apsolutnom broju mi nemamo previše obrazovanih ljudi na toj razini. Dakle, po apsolutnom broju ne, ali po realnom što tržište traži trenutno, bez obzira da nazivamo tržište u akademskoj zajednici ili izvan, to je još uvijek brojka koja je prevelika i u tom smislu razvoja neće biti ako se taj cijeli kamenčić ne zakotrlja. Dok je u svijetu realni sektor najveći poslodavac mladih znanstvenih stručnjaka, u Hrvatskoj se doktori znanosti tradicionalno zapošljavaju u okviru akademske zajednice. Prvi je problem što tijekom doktorske naobrazbe mladi ljudi ne stječu dovoljno vještina za širu mogućnost zapošljavanja osim akademije, to je s jedne strane, a s druge strane vi imate problem u Hrvatskoj da vrlo mali broj što tvrtki, što malih ili srednjih tvrtki, što javne administracije traži u svojim sistematizacijama poziciju doktora znanosti. To je nešto što također treba promijeniti. Svake godine sve više mladih i školovanih stručnjaka napušta Hrvatsku u potrazi za sigurnijom budućnošću. No čelni ljudi Ministarstva znanja, obrazovanja i sporta smatraju da je odljev mozgova zapravo kružni proces. Odljev mozgova je možda samo u jednoj fazi. Veliki dio tih mladih ljudi će se vratiti, ne zato što je Hrvatska bajna zemlja, nego zato što nije vanka tako bajno da će lako naći svoj posao vanka. Neko period vremena da, ja rađe volim nazvati to jedna vrsta transformacije mladih ljudi da steknu neka iskustva vani, da se ponovo vrate, znači to je jedna vrsta migracije koja će imati svoj povratak u Hrvatsku. Kako bi se potaknulo zapošljavanje doktora znanosti, treba se promijeniti način na koji ih društvo gleda te raditi na inovativnosti. To je važno, moramo na neki način promijeniti paradigmu koja postoji u vezi doktora znanosti. Naime, doktori znanosti ne služe samo tome da budu zaposleni u znanosti. Oni bi trebali biti zaposleni i u gospodarstvu i u javnom sektoru i svojim vještinama koje su stekli tijekom studija unaprijediti takve djelatnosti. Kod nas, nažalost, još uvijek prevladava mišljenje da doktori znanosti moraju raditi na sveučilištima ili u institutima, što naravno moraju, ali to nije dovoljno. Kako se može potaknuti zapošljavanje doktora znanosti? Pa to nije jednostavno pitanje. Dakle, prvo bi gospodarstvenici morali prepoznati korist od toga da zapošljavaju doktore znanosti. Dakle, naše gospodarstvo bi trebalo biti što inovativnije. Zapravo, cijelo naše društvo bi trebalo biti puno inovativnije nego što jest. A sama promjena prema inovativnosti će potaknuti potrebu za zapošljavanjem doktora znanosti, jer bez takvih kadrova zapravo inovativnosti nema. Projekt modernizacija doktorske izobrazbe kroz implementaciju Hrvatskog kvalifikacijskog okvira ili kraće MODOK vrijedan je oko 300.000 eura, a nastao je kao odgovor na trenutno stanje na doktorskim studijima hrvatskih sveučilišta i potrebe tržišta rada. U nastavku donosimo novosti s područja znanosti i obrazovanja. Raspisan je natječaj za dodjelu rektorove nagrade za 2014-2015. Godinu. Pravo natjecanja imaju svi studenti preddiplomskih i diplomskih studija Sveučilišta u Zagrebu. Rok za prijavu je do 30. travnja. Prijaviti se možete popunjavanjem odgovarajućih obrazaca na mrežnoj stranici Sveučilišta u Zagrebu. Svečana dodjela rektorove nagrade bit će 18. lipnja.
Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije sutra otvara svoja vrata svim posjetiteljima od 9 do 15 sati. Za javnost će biti otvorene zgrade na Marulićevu trgu 20 i 19 i na Savskoj cesti 16, te vrata svih fakultetskih zavoda. Djelatnici i studenti približit će posjetiteljima znanstvenu, nastavnu i stručnu djelatnost fakulteta. Diljem Hrvatske održava se 8. tjedan psihologije u kojem sudjeluje Centar za savjetovanje i podršku studentima Sveučilišta u Zagrebu i Sveučilišta u Dubrovniku u suradnji s Društvom psihologa Dubrovnik. U sklopu obilježavanja tjedna psihologije u ponudi su brojne radionice, predstavljanja knjiga i poučna predavanja. U sklopu tjedna psihologije posjetitelji mogu doznati brojne informacije o razvoju karijere kao i prepoznavanju vlastitih kvaliteta i područja najvećeg interesa. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove te stipendije. Osim toga, provjerite i što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Jedna od stresnih odluka s kojima se suočavaju osmaši, ali ponajviše i njihovi roditelji, je koju srednju školu upisati po završetku osnovne. Odabir u Zagrebu je daleko teži ako odluka padne na gimnaziju. Učenik, osim što mora zadovoljavati uspjehom, on često ne garantira zbog velikog interesa i upisu željenu školu. Provjerili smo kakva je situacija u školi s gotovo najdužom tradicijom u drugoj gimnaziji. Brojni zagrebački osmaši već sada razmišljaju što će upisati nakon završetka osnovne škole. Izbora je puno, a odabir treba prilagoditi realnim mogućnostima i kvalitetama koje učenik posjeduje. Nakon što je odabir i donesen, te je učenik odabrao, na primjer, gimnaziju, odabir i dalje nije lak jer je ponuda u Zagrebu široka. Osim što na izbor utječe kvaliteta, vode se i tradicijom škole, pa ne čudi što je vrlo često birana druga zagrebačka gimnazija. Nalazimo se u drugoj zagrebačkoj gimnaziji, gimnaziji koja postoji 103 godine. Provjerili smo koliko je teško zadržati ugled, kvalitetu i standard koji zapravo ovu školu izdvajaju od drugih. U gradu Zagrebu, gdje postoji otprilike nekih 20-ak javnih gimnazija i najmanje još to isto toliko privatnih gimnazija, mogli bismo reći da je konkurencija poprilično žestoka, ali upornim radom, dobrom selekcijom kadrova, dobrom djecom koju dobivamo, mi uspijevamo zadržati kvalitetu i naravno na tome ćemo i nastaviti raditi. U drugu gimnaziju ide nešto manje od 700 učenika u 24 razredna odjela, a godišnje školu upisuje njih 168. Prošle godine je 1100 učenika, obzirom da su elektronski upisi, 1100 učenika je biralo drugu gimnaziju kao jedan od svojih izbora. Kad je prvi izbor u pitanju, mislim da je prošle godine negdje na tih 160 mjesta 252 učenika su birali drugu gimnaziju kao školu svog prvog izbora, a upisalo ih se samo 168. U općoj drugoj gimnaziji vode se najvišim standardima, ali i odgojem svojih učenika, kako rezultati ne bi izostali, te kako bi škola svojom kvalitetom i dalje bila pri samom vrhu. U ovoj školi mi se trudimo postići ravnomjerno da sva djeca koja izađu iz ove škole da se prvenstveno upišu na željene fakultete. To i postižemo jer naši se učenici svi upisuju na fakultete. Mi, moram reći i to da mi upisujemo uglavnom vrhnje generacije, mi volimo reći da je to vrhnje generacije,
Kod nas se jako teško upisati, naša djeca kad dolaze, zadnji upisani ima jedan bod manje od maksimalnog broja bodova. Dakle, to je stvarno vrhnje generacije, što onda nije ni čudo da pri upisu na fakultete se upisuju svi. 85% njih upiše fakultet prvi na svojoj listi. Ja bih se usudio reći da druga gimnazija spada u ustanove koje već svojom poviješću su pridonijele, a i pridonose još uvijek imidžu grada Zagreba. Od njenog osnutka pa do danas mi smo u Križanićevoj, Križanićeva je poznata kao gimnazijsko mjesto. Na ovom mjestu u ovoj zgradi se nalaze 4 gimnazije, pa i među njima i druga gimnazija. Mi postižemo odlične, briljantne rezultate i na državnoj maturi. Naravno da je to važnije, ali ne želimo umanjiti niti značaj koji naši učenici pojedinačno postižu na državnim natjecanjima. Pa smo prošle godine, na primjer, imali 8 natjecatelja iz matematike na državnom natjecanju, 3 državna prvaka iz matematike, državnog natjecatelja iz fizike, iz kemije, iz hrvatskog. Dakle, naši đaci postižu vrhunske rezultate i na tim natjecanjima. Prošle godine smo imali čak i jednog natjecatelja iz kemije na Međunarodnoj olimpijadi u Vijetnamu. Kao što smo rekli i na početku priče, odabir nije lak, a valja voditi računa o interesima i kvalitetama koje učenik posjeduje, te tome prilagoditi i odabir. Provjerite što smo za ovaj tjedan odabrali od studenata Fakulteta političkih znanosti i televizije Student. Kada je iz atelja Tomislava Horvata izašao Al Capone od Šibica, raspisali su se gotovo svi portali, a mnogi novinari i fotoreporteri pohrlili snimiti taj jedinstveni rad. Danas su njegove skulpture većini poznate, a lik Mozarta na kojem trenutno radi željno iščekivano djelo. Ova kompozicija će biti klavir, klavirska stolica i skulptura Mozarta kako sjedi i svira. No put do zvijezda za nikoga nije lak. Od male sobice u kojoj je sa 17 godina počeo izrađivati male makete od Šibica, pa do mjesta u svjetskim medijima bilo je potrebno mnogo truda i upornosti. Ona bere neku skulpturu, nekog lika za raditi, onda obično napravim skice za njega i pogledam sve moguće fotografije ili videa ako postoje. Zatim skupljam materijal za podlogu ili špert ploču ili nesonit i jednostavno počnem graditi konstrukciju, pa onda potom je lijepim Šibica. Česte usporedbe talentiranih osoba sa čudom od djeteta bile su dovoljan poticaj da se prihvati ovog nimalo lakog zadatka. Nešto duže godinu dana radim, još barem toliko treba za začetak. Od Milja zvan Dečko sa Šibicama danas je zaposlen u jednoj firmi te svo svoje slobodno vrijeme izdvaja za izradu novog dijela. To su noge od Mozarta, krenuo sam prvo sa tim, a kao podlogu sam uzeo jednostavno hlače po kojima ću oblikovati dijelove otiče kako se nosilo ono vrijeme, znači od ovoga ruka. Iako klavirnu stolicu dijeli samo par detalja od završetka, klavir, unatoč svemu što je do sada učinjeno, zahtijeva još puno rada. No, poznato malo klavira sam si uzeo kao za predložak, za unutrašnjosti, po tome bude radio. Minucioznost i predanost svakom detalju čine njegova dijela unikatnima. Osim napravim skice na toj strateže na papiru, onda ovoga izrežem papir i po tome lijepim Šibice, i onda, znači, onda to kompletno lijepim gore na klavir. U nastojanju da svaki njegov rad bude bolji i značajniji od prethodnog, Tomislav nakon završetka Mozarta ima u planu još jednog velikana. Michelangelo mi je ono, njemu se najviše divim, tako da ga htio bi napraviti njegov najpoznatiji rad David i u procesu nastajanja. Osviješten realnom situacijom, ovaj umjetnik sa Šibicama malim koracima sigurno korača do velikog sna. Još jedne studentske minute priveli smo kraju, nadam se da ste uživali u našim pričama. Vi nam svoje ideje, pitanja ili probleme šaljite na našu mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Pratite nas na našem Facebook profilu, a sve prijašnje emisije potražite u videoteci na portalu Mreža TV. Ugodan ostatak tjedna i lijep pozdrav!